Dobar dan svima, u ovom videu želim se malo više i onako direktnije obratiti svim edukatorima, svima onima koji su zaduženi za školovanje djece u spektru autizma i djece s ostalim poteškoćama u razvoju. Znači bilo da ste dio inkluzije ili direktno radite ili u školi ili u ustanovi koja brine o djeci s poteškoćama u razvoju. Želim vam reći nekoliko istina koje sam ja prošla kao mladi profesor. Danas je to druga priča, ali bili su mi veliki okidači, velike prekretnice. Ja sam se jako teško snosila sa inkluzijom, bila sam dio inkluzije kao profesor i bojala sam se, plašila sam se djece. Nisam znala ni sa disleksijom, ni dispraksijom, ni ADHD-om, ni poteškoćama u učenju, a na sve to kad je došao autizam, tu sam se potpuno izgubila. No na van ja sam bila pod navodnicima savršen profesor zato što me sistem gurao na to. Ja znam da nije lako danas raditi u sistemu, ali želim vas malo potaknuti i želim vas inspirirati i želim vam pokazati i podijeliti moje iskustvo koje će vam možda koristiti sad, možda nekad u budućnosti, a možda ga možete podijeliti sa nekim od svojih kolega kojemu će ovaj video biti od koristi. Znači ja sam jako puno zapinjala kao profesor. Iznutra sam bila jako nezadovoljna sa svojim radom zato što moj rad nikako nije mogao doprijeti do djece s poteškoćama u razvoju, kažem vam posebno s autizmom. Što sam ja više gurala, to je dijete iz autizma, taj učenik bio sve anksiozniji, sve više bježao u svoj svijet i bio sve glasniji na vani. I mene to jako sve frustriralo, ja sam bila jako nezadovoljna kao profesor jer vi kao profesor želite prenijeti to znanje svoj djeci. To je nekako ona unutrašnja dubinska želja. No međutim u sve to vi imate i roditelji koji mogu zahtijevati i zahtijevaju svoje, roditelji koji su isto tako u strahu. Ja sam čak sebe znala prepoznati u strahu roditelja s kojima sam radila. Ali nekako mene to sve potaknulo i tražila sam odgovore, tražila sam znanje i tražila sam edukaciju jer je na fakultetu tada nisam dobila. Kažu mi da se danas nije puno promijenilo na fakultetima i da se još uvijek ne uči profesore, edukatore, niti dete u vrtiću puno o autizmu i o inkluziji i ostalim poteškoćama u razvoju. I ja sam tu, to mi nekako sve bilo, uvijek sam se zamišljala, Bože, pa ne mogu da radim ovo do mirovine, ovaj posao ovako. I da prihvatim ono što sam čula od mnogih kolega, pa pusti ga, nije tvoja briga, pa proći će i 5. razred, i 6., i 7., otiće i 8. i otići će, nije tvoja briga. To je briga roditelja i to bi vrlo često čula, mene se to nikako nije sviđalo i nije nikako rezoniralo sa mnom i ja sam odlučila ostaviti svoju profesorsku karijeru koju sam obožavala, ali ljubav prema novim znanjima i da pomognem još više i toj djeci koja isto tako žele učiti, koja isto tako su djeca, koja isto tako žele biti sretni, koji isto tako žele pripadati u zajednici. Ja sam shvatila da ja sebe moram educirati kako bih mogla pomoći njima i doprijeti do njih. Mislim da je važno, mi danas puno treniram učitelje, puno radim sa stručnjacima diljem svijeta. I ono što kažem, uvijek moja poruka, a ona je i poruka za vas, nemojte bježati od inkluzije, nemojte bježati od djece koja su različita. Znam da bude teško, izazovno u učionicama kad imate i drugu djecu koja su neurotipična, a zahtjevna su, ali stavite vlastitu edukaciju na prvo mjesto, znači da sebe educirate, da vi budete kompetentan učitelj, profesor, asistent u nastavi ili bilo koji drugi edukator,
logopedi, defektolozi, svi ste mi ovdje. Želim vas sve uključiti u ovaj video. Psiholozi, isto tako doktori, socijalni radnici. Eto, ne bih htjela da mi niko promakne, ali za sve edukatore, za sve stručnjake. Želim vam reći da edukaciju trebate staviti na prvo mjesto, jer niti ste se rodili sa znanjem kako s tom djecom, kako ih učiti, kako prepoznati njihov stil učenja, niti vas je niko naučio na fakultetima. Danas znanost se miče, mi znamo jako puno o autizmu, na koji način treba pristupiti i voditi djecu iz spektra autizma i graditi odnose s njima. Graditi odnose, kad ja pričam o tome, puno pričam, nije samo graditi odnose roditelj dijete, nego i stručnjak, edukator dijete. Vi provodite puno vremena u učionici s tim djetetom, ili na sesijama. Ako ste vi iznutra u strahu, ako ste vi zbunjeni, ako vi ne znate na čemu radite, ako je vama mučno svaki puta kada se trebate obratiti djetetu koje je različito u vašoj učionici i koje vas ne slijedi, i ako idete samo s autoritetom i naredbama, stanite mi ovdje. Ja čvrsto vjerujem da vi kao stručnjak, kao edukator možete i duboko iznutra želite bolje, zato što ste odabrali taj posao koji je najljepši na svijetu, raditi s djecom i učiti ih. I educirajte se, znači to je prvo. Drugo, ne trebamo nešto na veliko, ne trebamo ne znam kakva čuda, ne trebamo ne znam koliko sati uputiti njima ili minuta u jednom satu. Znate, taj prvi osjećaj koji samo dolazi iznutra bez da se obratite djetetu, zlata vrijedi, jer će to i to dijete, taj učenik osjetiti. I da vi vidite da to dijete može, da vjerujete u njega, da imate tu kompetenciju, to vam je neprocjenjivo za svako dijete s poteškoćama u razvoju. Znači da unatoč svim poteškoćama i dijagnozama i različitom stilu učenja, da vi kao stručnjak, kao edukator vjerujete u uspjeh tog djeteta, da on može. I možda neće istom brzinom kao ostali i možda neće u istom obimu kao ostali, ali da može napredovati, da može učiti, da može rasti. To vam je formula uspješnog učenja kod djeca iz spektra autizma. Za taj dio potrebna je edukacija. Idite mi sa malim, idite mi sa minutama, sekundama uključenosti, ali da vi kao stručnjak, edukator, da znate što radite, da budete potpuno svjesni kada im se obraćate, što tražite od njih, na koji način, i da znate ako zapinju kako im pomoći, kako razlomiti to gradivo, kako razlomiti taj koncept, kako razlomiti tu jednu rečenicu koju želite iskomunicirati s njima. I ona zadnja stvar, budite uvijek podrška roditeljima. Budite model zdrave komunikacije. Komunikacija je možda jedna od najkompleksnijih stvari u našim životima, ali zdrava komunikacija, taj roditelj koji ima dijete, koji ima drugačiji stil učenja, dijete s poteškoćama u razvoju, itekako računa na vas, itekako ste potrebni njemu, da i njega vodite i da ga slušate i da taj roditelj može podijeliti svoju bol, svoje upitnike, svoje pitanja i svoje uspjehe sa vama. Imate li bilo kojih dodatnih pitanja? Ako razmišljate o edukaciji, javite nam se. Mi imamo razne modele, pakete edukacije za sve stručnjake. Isto tako, jedan od vrlo snažnih jeste ako se možda želite kvalificirati i postati RDI konzultant. Mi imamo školu, ona je otvorena i na našem jeziku i toplo bi je preporučila svim stručnjacima. Znači, bilo da ste učitelj, bilo da ste terapeut, bilo da ste psiholog, doktor, pogledajte više o samom RDI edukacijskom programu. On je danas dostupan, kao što sam vam rekla, i na našem
jeziku. Sljedeća grupa nam kreće u siječnju 2026. godine i ako vas više interesira o samom programu, slobodno nam se javite.